Kada gledamo kroz novčanicu prema svjetlu, vidljivi postaju zaštitna nit i vodeni znak. Motiv vodenog znaka jednak je portretu na licu novčanice, a trokutasti elementi prozirnog registra s lica i naličja savršeno se nadopunjavaju i tvore slovo H. Reljefnost natpisa Hrvatska narodna banka, oznake za slijepe, teksta 20 kuna i oznake nominalne vrijednosti osjeti se na dodir. Minitekst i mikrotekst na licu i naličju jasno su čitljivi pod povećalom. Osvijetlimo li novčanicu ultraljubičastim svjetlom, fluorescirat će zaštitne UV boje i UV vlakanca, oznaka serije i serijskog broja, te faksimil potpisa guvernera na naličju novčanice. Pri zakretanju novčanice pod izvorom svjetla, prelijevajuća boja mijenja se iz srebrne u zlatnu, a skriveni natpis kuna uočljiv je kada se novčanica promatra plošno u razini očiju. Ako novčanica nema neki od opisanih zaštitnih elemenata, možda se radi o krivotvorini. Sumnjate li na krivotvorinu, zamolite zaposlenika financijske institucije da provjeri novčanicu ili je pošaljite u HNB na analizu.